Svim mladim osobama sa područja Tuzlanskog kantona koji žele da pokrenu vlastiti biznis, vlada Tuzlanskog kantona će u sklopu projekta koji realizuje sa Ministarstvom razvoja i poduzetništva izdvojiti novac za beskamatno kreditiranje tih preduzeća. Pravo na otvaranje firme imaće osobe svih profila, odnosno zanimanja, a u ove svrhe izdvojit će se 600.000 konvertibilnih maraka. Podrazumijeva prije svega dakle prijavu stotinu mladih ljudi sa područja našeg kantona sa njihovim poslovnim idejama, gdje bi oni nakon dakle odabira prošli kroz poslovnu edukaciju, konkretno dakle na izradi njihovih poslovnih planova za poslovne ideje sa kojima su aplicirali. Pojedinačni iznos kredita iznosi do 20.000 konvertibilnih maraka, s tim da, kako ističu iz resornog ministarstva, ukoliko bude kandidata koji se odluče za manji iznos, tu će značiti osiguranje većeg broja onih kojima će novac biti odobren. Korisnicima će biti odloženo plaćanje na 6 mjeseci po odobravanju sredstava, a nakon toga će kredit vraćati 5 godina u jednakim mjesečnim ratama. Također bi mogli dobiti pokriće troškova registracije samog privrednog društva ili obrta u zavisnosti za što se odluče. Nakon toga planiramo i organizaciju sajma poslovnih ideja, gdje bi upravo ti mladi ljudi imali priliku da prezentuju svoje poslovne ideje i da se povežu sa uspješnim poduzetnicima sa našeg kantona. Osim toga, potencijalnim kandidatima će u cilju održivosti poslovne ideje biti omogućena i usluga mentora kojeg sami odaberu, odnosno stručnjaka koji će im pomoći da razviju svoja preduzeća i opstanu na tržištu. Ono što treba istaći je i da mlade osobe nisu u obavezi uzeti kreditna sredstva. Naime, pružena im je i mogućnost samo korištenja novca za pokriće troškova edukacije, usluga mentoringa i poslovne edukacije. Više o ovom projektu te načinu i uslovima apliciranja može se pogledati u informativnoj emisiji Sredinom sedmice, koja je večeras u 20:30 u programu televizije Slon Ekstra.